Na današnji dan 1968. godine u Rijeci je rođena bivša predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović. Svoje ime je dobila prema pjesmi Zdenke Vučković Kolinda iz 1967. godine, koju je njezin otac Branko često pjevao. Već se 1993. godine zaposlila u Ministarstvu vanjskih poslova, a 1997. je u veleposlanstvu Hrvatske u Kanadi radila kao diplomatski savjetnik, a potom i kao ministar savjetnik. 2003. godine je izabrana kao zastupnica u Hrvatskom saboru. Od 2005. do 2008. godine bila je ministrica vanjskih poslova i europskih integracija Republike Hrvatske. Nakon toga je do 2011. godine bila veleposlanica Hrvatske u SAD-u, a od srpnja iste godine je bila pomoćnica glavnog tajnika NATO-a za javnu diplomaciju. Predsjednica Hrvatske je bila od 2015. do 2020. godine. Ovu je dužnost preuzela od svojeg prethodnika Ive Josipovića. Nakon što joj je završio predsjednički mandat, izabrana je za članicu Međunarodnog olimpijskog odbora. Zanimljivo je kako je bivša predsjednica, kao mala, maštala da će postati stjuardesa ili prevoditeljica.